Koliko te rasprave utječu na ovaj podatak da je sve manje ročnika? Kad pogledate uopće godine ulazaka u dobro dragovoljno služenje vojnog roka, odnosno broja ljudi koji se odaziva na dragovoljno služenje vojnog roka, ono je u padu, najviše u padu prvenstveno nakon same geopolitičke situacije, odnosno agresije Rusije na Ukrajinu, i naravno to stvara jedan izazov kod mladih ljudi, pogotovo kod roditelja koji su u pravilu najveća podrška. Naravno tu se pojavljaju neki određeni ekonomski elementi i pokušavamo riješiti, odnosno rješavamo kroz pravilnik, prije svega povećanje naknade koje bi oni kao dragovoljni ročnice i ročnice zaslužili u tom periodu dok prolaze obuku. Ali ono što je ispred nas, to je još da ćemo zajedno sa glavnim stožerom raditi na, kroz izmjene zakona, da se poboljšaju još određeni uvjeti, ali tu su i razgovori sa ostalim kolegama, ministrima, na koji način se još kroz određene mjere može pojačati status hrvatskih vojnikinja i vojnika. Mislim da isto tako Vlada jasno pokazala da je vojnik u fokusu, osnovica je rasla preko 30% u ovih 4,5-5 godina i, kako sam rekao, radit ćemo i dalje na tome. E sada, izjave predsjednika Republike bi trebale prije svega po meni biti afirmativne za društvo, konstruktivne za društvo, davati nadu u ovakvim teškim trenucima na koji način se društvo treba razvijati. Svjesni smo svi da je Hrvatska vojska jedna od sastavnica domovinske sigurnosti koje hrvatski narod možda najviše vjeruje, se pokazalo upravo onim kritičnim kriznim situacijama kao najspremnija za i najbrže odgovoriti na određene izazove. Kao takve, ja mislim da upravo kroz jedan konstruktivni pristup, afirmativnim načinom rada, možemo doći do stvaranja onog osjećaja da je kroz dragovoljno služenje vojnog roka se gradi Hrvatska. Ako budu izjave predsjednika Republike ovakve destruktivne, naravno da to automatski ovu formulu ruši. Nešto više od 5000 kuna koliko ste im spremni dati, je li to dovoljno da ih privučete? Svi znamo da već nekoliko godina nije to zlatno doba više dobrovoljnog služenja vojnog roka. Dakle, treba ljudima puno više da ih se motivira. Jasno. Dakle, ovo je samo jedna od mjera, kako sam rekao, u suradnji sa glavnim stožerom, zapovjednicima grana, radimo jednostavno na momentu koji bi pojačali samu promociju, ali rekao sam prije svega to je taj jedan osjećaj. Neće ljudi samo isključivo zbog novca, da se razumijemo, ali to je upravo taj jedan osjećaj pripadnosti Hrvatskoj Republici, hrvatskom narodu, onim sposobnostima koje steknete za vrijeme obučnih aktivnosti i naravno taj jedan doprinos što dajete kasnije kad odete iz sustava. Neće oni svi ostati u Hrvatskoj vojsci, bit će i u drugim tijelima društva uključeni, da li kroz nekakav civilni sektor ili nešto, i samim tim u ovakvim izazovnim situacijama doprinose da se najbrže riješi. Nažalost, imali smo dosta toga od požara, poplava, od korone, gdje vidjeli smo gdje znači puno kada čovjek koji je prošao sustav, koji razumije funkcioniranje sastavnice na ovoj sigurnosti, može puno brže reagirati. Kada predsjednik, a vrlo često to radi i govori o stanju u Hrvatskoj vojsci, smatrate li da nekad ode previše, da nekad i odajete neke vojne tajne, da tako kažem? Dakle, ja ono što sam rekao, brojno stanje i stanje materijalne tehničke opremljenosti su klasificirani podaci. Mislim da to predsjednik jako dobro zna, ako ne zna, onda bi molio ove njegove savjetnike da ga upozore. Pogotovo ljudi kad mu daju informaciju u dobroj namjeri kao predsjedniku Republike, kao vrhovnom zapovjedniku, da bude upoznat sa stanjem i planovima što se radi, mislim da mora biti upozoren šta taj podatak znači. Šteto je takve objave ili možda mogu biti koriste u smislu guranja da se popravi brojno stanje tamo gdje je? Dakle, ovako, takve izjave ne mogu popraviti brojno stanje, može ga prije svega jedan konstruktivan rad Ministarstva obrane, glavnog stožera. Na zahtjev glavnog stožera se rade sve nabave, svi planovi radimo ih zajedno u suradnji. Oni moraju imati podršku prije svega u Vladi kroz proračun što imaju. Treba imati kroz Sabor, što smo vidjeli da kada je bila davanje suglasnosti, odnosno potrebna dvotrećinska većina na vojnu vježbu, odnosno vojnu misiju EUMAM za pomoć Ukrajini, gdje smo vidjeli da pojedini saborski zastupnici su zakazali svom zadatku, nisu se pojavili, ali isto tako je predsjednik Republike kao vrhovni zapovjednik morao je slušati ono što mu je glavni stožer govorio, a to je da je želja Hrvatske vojske biti uključena u takvu misiju, da jednostavno sjedimo na časničkim pozicijama u Briselu, u Njemačkoj, u Poljskoj, da Hrvatska vojska bude rame uz rame sa svim saveznicima i partnerima kao i dosadašnjim vježbama i aktivnostima. A ono što je bilo loše u toj cijeloj priči, da je prije svega stavljao upitnik na proceduru
podnošenje mene, odnosno zahtjeva ministra obrane prema njemu, što vidimo recimo prošli tjedan da to nije bio problem kod ostalih vježbi i aktivnosti. Mislim na taj način da je dovedena Hrvatska vojska da prije svega im u Saboru tumače njihovu odluku i potrebu, želju, cilj misija kojima su do sada Hrvatska vojska bila i pokazala uistinu razinu svojih zadaća. Mislim da su dovedeni bez veze pred jedan čin koji uistinu Hrvatskoj vojsci nije bio potreban. I na taj način tumačim i ovo vaše pitanje. Da vas pitam, danas ste obišli ovaj hangar, odnosno radove na ovim hangarima. Kad ćete, bude li sve po planu, odnosno kakav je plan, obilaziti infrastrukturu na Plesu za Rafale? Dakle, ovdje s nama još i ravnatelj uprave za materijalne resurse koje provode projekat implementacije višenamjenskih borbenih aviona. Ono što je sigurno našli da tehnička dokumentacija ide u pravcu, da što skoro počnu ovaj radovi, odnosno uđemo u natječajnu proceduru. Ja vjerujem da ćemo ovakav događaj imati vrlo, vrlo skoro. Ono što je... Postoje li neki rokovi i hoće li vam se dogoditi isto da avioni dođu prije nego što kuća bude gotova? Nadam se da se to neće dogoditi, ali moram biti svi svjesni ovih vremena u kojima živimo, da jednostavno i sam sektor graditeljstva u sebi ima izazove i po pitanju formiranja cijena. Ono jedno su planovi u proračunu do trenutka samoga procesa nabave, zaključivanja ugovora prođe određeno vrijeme, a samim tim se događaju određene korekcije cijena, ali evo nadamo se da ćemo tim našim planovima to doskočiti, da neće doći u poziciju. Dakle, istraga još traje, to je jedan uistinu složen proces i kao takve, ja vjerujem kad budemo imali rezultate da će ono što bude potrebno javnosti biti rečeno. Ono prije svega po meni treba služiti za sve one mjere koje u budućnosti trebaju smanjiti mogućnost takvih događaja i na takav način evo očekujem da bude izvješće. Nisam uključen u istragu kao ministar, ne interesiran sam na takav način dok istraga ne bude gotova. Ne znam da li zapovjednik iz svoje nekakve više empirijske metode može nešto više reći o tom događaju, ali ono što je, mislim da je najvrijednije, to je da je pilot na oporavku u Varaždinskim Toplicama, da oporavak ide u svom smjeru i on prilikom će zahvaliti cijelom osoblju Varaždinskih Toplica na koji način se skrbi o pilotu i čestitam još jednom svima njima na napor, ali isto tako pilotu želim što brže oporavku. Dobro, ali imate nekakve konkretnije informacije, jer već dva mjeseca slušamo istraga traje. Što je pokazala crna kutija? Razgovarali ste s pilotima, dakle, jesmo li se pomakli od onog početka? Rekao sam da ne sudjelujemo u istražnom procesu, ne znam očitavati crnu kutiju, čekam da to učine ljudi koji isto jesu za to, a isto tako razgovor s pilotima je bio prije svega o njihovom zdravstvenom stanju, na koji način oni promatraju dalje svoj boravak unutar Hrvatske vojske. Može general vojnik sa Tinder dočekati kraj mandata na svom radnom mjestu? Dakle, to morate pitati vrhovnog zapovjednika. Vi morate predložiti kandidata. Ja sam kandidata predložio. Ko je kandidat? Ja vam to neću reći u medijima, kao što nisam rekao ni prvi puta kad ste me to pitali. Dakle, nije uredu smisao... Uredu predsjednika nema informacije o ovom prijedlogu kandidata. Ne vem predsjednik, ovo da nazvam. Pitajte ih još jednom. Pitajte ih malo znači, kroši. Dobili su ime kandidata za nasljednika šefa vojnog obavještaja? Jesu, dobili su kandidata, ali ono što sam rekao, ja to ime neću komunicirati u javnosti. Isto kao što smatram da je smjena Kindera preko medija bila neprimjerena. Ministre, hvala vam. Kolege, hvala vam. Kako god to bili klasificirani podaci i predsjednik vlade otvoreno o tome govorio. Dakle, ne razumijem gdje je problem. Dakle, svi govore otvoreno osim vas, dakle, hoće li Hrvatska poslati svoje osmice upre. Dakle, ja ću govoriti otvoreno, kad to ne bude klasificirano. Hvala vam, ministre, kolege, hvala vam.